Sljedeći na redu je Gradski puhački orkestar Križevci. Gradski puhački orkestar Križevci ima dugu povijest i tradiciju koja seže do 19. stoljeća, u vrijeme kada su u Križevcima istodobno postojala čak dva puhačka orkestra, vojni i civilni. Već i u to vrijeme funkcija puhačkog orkestra nije bila samo u promenadnim nastupima, već je u prostorijama križevačke ilirske čitaonice orkestar nastupao i s umjetničkim i popularno-plesnim repertoarom. Od 1998. godine, kada na mjesto voditelja orkestra dolazi profesor Mario Komazin, orkestar se izrazito usmjerava prema koncertnom repertoaru i redovito sudjeluje na državnim natjecanjima i smotrama, na kojima je dosad osvojio 3 zlatne plakete Hrvatskog sabora kulture, od čega 2 u B kategoriji i 1 u A kategoriji, te 1 prvu nagradu kao najbolji orkestar na smotri orkestra 2007. godine. Križevački orkestar se okušao i na međunarodnoj sceni i na natjecanju puhačkih orkestara u Velenji u Sloveniji 2010. godine uspio osvojiti srebrnu plaketu. Najnoviji je uspjeh orkestar postigao na prošlogodišnjem državnom susretu puhačkih orkestara u Novom Vinodolskom gdje je osvojio 2. mjesto. Osim pripremanja koncertnog repertoara i sudjelovanja na natjecanjima, Gradski puhački orkestar Križevci je pokretač i organizator Međunarodnog festivala puhačke glazbe PuhFest, koji se od 2007. godine održava u Križevcima, a ugošćuje po najbolje puhačke orkestre iz Hrvatske i susjednih zemalja. Prošli tjedan su uspješno tako održan 7. po redu PuhFest, na kojem je gostovao pihanu orkestar općine Šentjernje iz Slovenije i dirigent Miro Sajev. Želje i cilj Gradskog puhačkog orkestra Križevci je ovim festivalom promicati i afirmirati glazbeni amaterizam u puhačkoj glazbi i održavati kolegijalne odnose među puhačkim orkestrima iz Hrvatske i njoj susjednih zemalja. Osim mahom amaterskih svirača iz Križevaca i drugih obližnjih gradova, orkestar se svake godine pomlađuje članovima iz redova učenika glazbene škole Alberta Štrige Križevci, s kojim je od početka svog sudjelovanja povezan. Orkestar će izvesti sljedeće skladbe, od Karla Nilsena Aladdin Suit, od Igora Kuljarića Silbanski tanac, te od Arama Hačaturjana Maskarad Suit. Dirigent orkestra je profesor Mario Komazin. Thank you.
Thank you.
Thank you.